Dobar dan svima, hvala što ste došli na konferenciju za medije Radničke fronte i inicijative Revolt, na kojoj ćemo upozoriti na štetne izmjene i dopune zakona o strancima koji je upućen u e-savjetovanje na samo 15 dana ravne rasprave, a koji umjesto da popravi status domaćih radnika i uopće radnika u Hrvatskoj zapravo predstavlja opasnu legislativu koja će samo još pogoršati stvari, odnosno jedan oblik doljevanja ulja na vatru. Sa mnom su ovdje Mladen Brajak i Nader Wahech, koji će ispred inicijative govoriti iz svojih iskustava, znači dostavljača. Dostavljači su, ja ću vas upozoriti i podsjetiti, prošle godine što prosvjeda, što štrajkova organizirali čak 5 i uspjeli u nekim svojim zahtjevima, a jedan od njih je i bio da dostavljačke, da digitalne platforme odustanu od svoje odluke da se isključivo dostavljači mogu zapošljavati putem agregatora. Agregatorske firme su do te mjere bile loše prema radnicima da su ih radnici zvali agregatori, aligatori. Mislim da je to dovoljno opisuje na koji način su eksploatirali radnike. Nažalost, naša vlada, HDZ-ova vlada, je izmjenama i dopunama zakona o radu omogućila digitalnim platformama da se izuzmu bilo kakve odgovornosti. Dostavljači su svojim prosvjedima uistinu uspjeli napraviti neke pomake i korake, ali to je još uvijek nedovoljno. A ono što nam dolazi još je gore od onoga gdje se oni sada nalaze, o čemu će vam oni sami govoriti u svojim iskustvima, gdje stvarno možemo govoriti o istiskivanju domaćih radnika iz ovog sektora koji nije deficitaran. I to ću naglasiti. Znači, hrvatska vlada svaki puta kad nam objašnjava zašto je uvoz stranih radnika od 2018. do danas porastao za 300%, koristi argument nedostaje radnika. Deficitarni smo u nekim zanimanjima. Ovo, znači, ovaj sektor, sektor dostavljača digitalnih platformi, Volta, Bolta, Glova i drugih, nije deficitaran sektor. Znači, ovdje postoje hrvatski radnici koje namjerno i smisleno istiskuju digitalne platforme isključivo zato što su strani radnici spremni raditi za niže plaće i spremni su na praktički robovlasničke radne uvjete, o čemu ne moramo puno govoriti, a i o tome ćemo govoriti idućih dana. I novi sindikat priprema jednu presicu opet o uvjetima rada stranih radnika, ali svi znate kako su smješteni praktički u robovlasničkim uvjetima, u potpuno neprimjerenim smještajima. Ovim izmjenama i dopunama zakona o strancima jedinu stvar koju su prihvatili od prijedloga Radničke fronte, HDZ-ovska vlada, je da se definira smještaj stranih radnika putem od pravilnika o sezoncima, ali neće se izmijeniti opet zakonom strancima, nego pravilnikom koji će se donijeti tek nakon, znači, donošenja izmjena i dopuna zakona o strancima. Znači, drugim riječima, u sivoj zoni još će trajati jako puno da uvoz strane radnika bude u ovakvim robovlasničkim uvjetima smještaja, da ne govorimo o drugim uvjetima, ali i tada, kada donesu taj pravilnik, što smo i mi rekli, pa samo preslikajte pravilnik o sezoncima, neće se riješiti problem jer će morati regulirati te uvjete i kontrolirati državni inspektorat, koji dovoljno je reći da ima 22 inspektora rada u Zagrebu. Pa onda vidite koliko će oni moći kontrolirati u kakvim uvjetima žive strani radnici. Znači, da ponovimo, strane radnike u ovom sektoru, ali i u drugim, poslodavci uvoze samo zato da bi snizili cijenu radne snage i da bi povećali stupanj eksploatacije. Stranim radnicima se poručuje ili to prihvati ili ono, napusti ovu zemlju. Imaš dva izbora. To je, znači, sad sasvim jasno, jer su na sjednici vlade ministar Božinović i ministar Piletić predstavili te famozne izmjene i dopune zakona o strancima i rekli su nam dvije neprihvatljive stvari. Jedna je da će omjer stranih radnika i domaćih radnika u nedeficitarnim zanimanjima se povećati sa omjerom 1:4 na 1:6, naglašavam, u nedeficitarnim zanimanjima, a omjer u deficitarnim zanimanjima na 1 domaći radnik prema 12 stranih radnika. I oni misle da su to potrebne izmjene i dopune zakona o strancima, da se poveća
sa omjera 1:4 na 1:12, odnosno u nedeficitarnim zanimanjima 1:6. Pa šta reći više o tome? Znači, do sada smo imali, prvo smo imali kvote koje su ograničavale uopće uvoz strane radne snage u onim segmentima koja nisu deficitarna. Onda su ukinuli kvote, uveli takozvani famozni test tržišta rada, diglo se znači uvoz radne snage svake godine za duplo. I sada u zakon ugrađuju mogućnost uvoza stranih radnika u nedeficitarnim zanimanjima. Pa koji je smisao uvoza strane radnika u nedeficitarnim zanimanjima? Pa jedini ono, jedini objašnjenje ili razlog može biti taj, i to je naravno objašnjenje, da poslodavcima se ide na ruku. Poslodavcima se omogućava da uvoze roblje, da ne zapošljavaju radnike. I to će sad biti moguće. Druga stvar koju su nam rekli na tom predstavljanju zakona o strancima, samo potvrđuje to pravilo, doslovno je rekao Božinović, kaže da idu na to da se još će se više fleksibilizirati uvoz stranaca i da se mora omogućiti da poslodavci još lakše uvoze strane radnike. Drugim riječima, apsolutna i potpuna liberalizacija uvoza stranih radnika bez ikakvih ograničenja koja su postojala, to su bile kvote. Ono što Radnička fronta misli raditi je skupljati potpise za peticiju Vratimo kvote u Zakonu o strancima. Kvote su mehanizam koji je omogućavao da hrvatska vlada obrazloži zašto je potrebno uvesti stranog radnika. Ako je to deficitarno zanimanje, da objasni da je to deficitarno zanimanje, a u nedeficitarnim zanimanjima da štite znači, cijenu radne snage na način da se ne uvozi strani radnik. Te ćemo potpise skupljati i ovaj vikend na glavnom Zagrebačkom trgu, a postoji peticija online koju je već dosta ljudi potpisalo za vraćanje kvota u Zakon o strancima. Vraćanje kvote je način da se zaštiti cijena radne snage i uvjeti rada radnika u Hrvatskoj. Naravno da nisu problem strani radnici, problem su uvjeti rada koji se uvozom stranih radnika isključivo dakle, snižavaju. U ovakvoj mjeri, znači, uvoz stranih radnika znači snižavanje cijene radne snage i povećavanje stupnja eksploatacije. To je posebno rigidno u dostavljačkom sektoru i tu ću dati riječ Naderu koji će vam opisati svoje iskustvo. Moram reći da je Nader hrvatsko-sirijski građanin, odnosno da je on pola Hrvat, pola Sirijac. I to je isto tako dosta bitno naglasiti da kažemo da niko nema problema sa stranim radnicima i stranim državljanima koji dolaze u Hrvatsku i to podcrtavamo naravno, ali Nader ćemo opisati iz svojeg iskustva što zapravo znači u ovom trenutku, a već kroz niz godina, uvoz stranih radnika u sektoru dostavljačkom sektoru, znači sektoru rada za digitalne platforme.